Sveti Petar i Pavao su prvi među apostolima. U katoličkom puku na našim prostorima postoji uzrečica da se Petar slavi ujutro, a Pavao poslje podne. Njih dvojica su nekako prvi među apostolima. Sveti Petar, zbog toga što ga je sam Isus uh, učinio prvakom, rekao je ti si koji će zgraditi crkvu, dakle učinio ga je nekako prvim, prvi među jednakima. Tako je njegov nasljednik na biskupskoj stolici Rima i danas prvi među jednakima. Papa, on je zapravo biskup Rima. A Sveti Pavao nekako po nauku, zato što je njegov nauk uh, ključan za naše razumijevanje vjere, razumijevanje Kristovog tajstva, tajstva presvetog trojstva. Na svetkovinu Svetog Petra i Pavla u katoličkoj crkvi budu uređenja. Tako je danas u Mostarskoj katedrali biskup Ratko Perić podijelio sveti red prezbiterata Doniliji Petkoviću iz župe studenci i fra Ivanu Penaviću iz župe široki brijeg. Onaj ko postaje prezbiter, dakle postaje ovlašten za e, posvećivanje, dakle može slaviti e, sve sakramente, prvenstveno svetu dakle, svetu Euharistiju, onda dakle, sve druge sakramente. Oni su, prezbiteri su zapravo kao pomoćnici biskupa. Još od trećeg stoljeća na današnji datum se slavi spomen apostolskih prvaka Petra i Pavla. Ostala je tradicija da su mučeni u vrijeme Nerona, ali je značajno što su od početka slavljeni na isti dan, iako nije sigurno da su pogubljeni iste godine i istog dana.